E sad, problem ti je kod nas, zašto taj lockdown općenito ne funkcionira na jednak način, nego recimo u azijskim zemljama, jer tamo postoji jako veliko povjerenje u znanost. I znači, ako znanost kaže, ok, napravit ćemo to da se riješi problem, patit će se 3 mjeseca, nakon toga više nema problema, i uvijek će, ok, mi smo to spremni. I oni imali su još od prije slučajeva s onim, ne ptičom gripom, nego onom svinjskom gripom i tako dalje. Dakle, bilo je tu još ono takvih slučajeva i oni su na to navikli i znaju i razumiju. Jel? Ali to je s jedne strane. A s druge strane, u Europi nemaš toga. Znači, u Europi je pitanje virusa postalo političko pitanje. Znači, to je katastrofa, znači, to treba biti znanstveno pitanje, ne ideološko pitanje. Da, ali naš znanstveni savjet je onom... Znam, i tu dolazimo do drugog problema, tako je, ali aj sad pusti nas sa strane, da. Gdje imamo sad, to se sad, to je sad se događa. Ignorirati Hrvatsku. Jer na početku je taj znanstveni savjet bio, recimo, ono uniforman i jedinstveni oko nekih ideja i tako dalje. Ono što, recimo, u drugim zemljama, ista stvar, znači, pitanje virusa se ispolitiziralo. U Americi Trumpovi sljedbenici smatraju da je izmišljen virus da bi se njega zaustavilo. Primjerice, jel? Znači, ono, strašno je da se takve stvari događaju. Dakle, nemam povjerenja u znanost koju već ono, od prije mi znamo da imamo taj problem. I sada opet postoje različite društvene skupine koje dalje podrivaju taj povjerenje u znanost. I ja mislim da je to dugoročno jako loše. Da, ja sam prije nekoliko godina, opet ja o sebi, ja moram, predvidio ulazak u novi srednji vijek. Dobro. Dakle, to neće biti srednji vijek kao što je bio prije 1000 godina. Bez struje i interneta. Da, ali upravo zbog tog sve većeg skepse prema znanosti, odbijanja znanstvenih spoznaja, negiranja znanstvenih dostignuća, ja vjerujem da će nas dovesti do jedne razine velike znanstvene nepismenosti. Apsolutno. Gdje će ljudi jednostavno se ponašati onako kako žele, bit će slobodni ponašati se kako žele i time će nas odvesti jako, jako unatrag. A istovremeno će koristiti iPhone, televizore, internet i tako dalje, ali će se prestati prat u jednom trenutku da bude figurativno. Ne, razumijem. Slažem se. Nažalost, to je, bojim se, i to će se događati na zapadu, da. Ali ne na istoku. Da, naravno. I tu ja vidim nekakvu dugoročnu. Do sad to nisam vidio. Kina je uvijek bila u biti taj nekakav, ajmo, zatvoreni sustav u smislu ono nedemokratski. Ne? I ono što nekakva moja teza je da u zatvorenim nedemokratskim sustavima ti nemaš razvoj inovacije. Ali biti ono što Kina radi i što Zapad gubi je upravo to povjerenje u znanost. Jer ono što je Zapad diglo do ove razine je upravo znanost. Ne? I sad će to dizati Kinu. A kod Zapada ćeš imati to nepovjerenje. I to se kod pandemije najbolje vidi. Ne? Ali to je počelo, ti trendovi su počeli već ranije. Znači anti-vaxxer pokret ili flat earth ili sve te ovoga, ne znam kako da to nazovem, ludosti. Ne? Sve to počelo davno prije. I ti sad imaš ono manifestaciju toga i kroz ovo. I manifestirat će se i kroz sljedeće pitanje, i kroz sljedeće i tako dalje. I doista trend je da se ide u ovom smjeru, nažalost. Ne? Ja ne vidim kako će se to, koji se događaj mora dogoditi da se počne vraćati povjerenje ljudi u znanost. Pogotovo nakon ove pandemije. Umjesto vještica spaljivat ćemo znanstvenike. Ma nećemo ni spaljivati. Mislim, nego, to nema, figurativno nema, govorim. Znači, kad izgubiš povjerenje, to je najgora stvar. Ne? Kad ljudi izgube povjerenje u sustav, onda nastaje kaos. Ne? I zato se ne smije izgubiti povjerenje niti u institucije države. Zato ono, a tog u Hrvatskoj nemamo povjerenja u institucije države. I to ti isto jedan od glavnih problema, kod nas nema povjerenja u države, zato što politika kod nas je takva kakva jest. Ne? Koje ti ne jamči to povjerenje. Da, ali pazi, i to je ono što je recimo Trump probao napraviti u Americi, istu stvar. Znači, da uništi jednom dijelu građana povjerenje u institucije i da kaže te institucije su tu da vas varaju, da vas muljaju, da vas lažu. Ja ću to sve promijeniti i ljudi slijede to. Znači, ti si napravio jednu dugoročnu jako štetnu stvar, jer si ljudima uništio povjerenje u sustav. Ali sad pazi... Bez obzira koliko je taj sustav je korumpiran, je problematičan, ali onda ga mijenjaš.